treba ovo već sjedi i kafeliše sa nekim Jurčevićima i sa nekim, kako se zove, Bože Vukušić i mislim to. Može. Može, ja vas sve lijepo pozdravljam, hvala vam na dolasku. Jutro sam poslao pismo članovima sa obavijesti da se namjeravam kandidirati. Ja se kandidiram naravno na stranačkim izborima i red je i normalno da prvo obavijestim članove. Ovdje pred vama sam da bi zapravo to priopćio i našim simpatizerima, našim biračima. To su ljudi kojima se mi obraćamo. Naravno i svim drugim građanima. Prije nego što sam se odlučio za ovo, razgovarao sam sa mnogim članovima. Razgovarao sam i sa, što mi je izuzetno bitno, sa svim ljudima koji su do sada najavili da će se kandidirati. Sa svima sam razgovarao, rekao po prilici što namjeravam, o čemu se radi, što je nekakva ideja, prema čemu idemo. To je nešto na čemu mislim da mi trebamo temeljiti sve ono što će se dalje događati u SDP-u. To je nešto, dakle, prvenstveno dijalog, razgovor. Svi mi, svi članovi, moraju biti u prilici izraziti stav, moraju se biti u prilici demokratski boriti za njega, moraju biti u prilici da ih se čuje i da ugrade, zato ljudi i jesu u SDP-u. Zašto jesu? Jesu zato što svi isto mislimo. Mislimo o određenim stvarima, ali naravno kad dođemo do nekakvih detalja se razlikujemo i to je normalno. To je demokratski, svakog treba saslušati, moramo razgovarati. Dijalog je ono na čemu treba postojati, na čemu se treba temeljiti vodstvo SDP-a. Dijalog, razgovor, razmjena mišljenja, ako hoćete sukob mišljenja također, međutim kad se nešto dogovorimo, onda to trebamo svi zajedno provoditi, jer samo tako smo snažni i samo tako možemo nešto napraviti. SDP treba biti predvodnik modernizacije Hrvatske. Zato se i sam mora modernizirati i to su upravo stvari o kojima sad govorim. Svijet oko nas, sve se mijenja ako se ne budemo modernizirali. Ako ne budemo gledali što je ispred, ako ne budemo išli prema tome, onda zapravo nećemo imati tu osnovnu funkciju, a to je da smo bolji od drugih, da namećemo standarde. I to je ono što ja želim kao član, što želim ako budem izabran, nametati standarde mi kao stranka sami sebi i onda ih nametati cijelom društvu. Visoke standarde, ići naprijed, modernizacija. Meni je izuzetno važno ovdje danas sa mnom su ljudi koji su prepoznali, s kojima sam razgovarao. To su ljudi koji su mahom pobjeđivali na lokalnim izborima. Oni su neki od pobjednika. Pobjednika imamo puno, ovo su samo neki od njih. Pred nama, kao i uvijek, stoje izazovi izbora i mi se za njih moramo spremiti i biti što pripremniji. Cijela stranka mora biti u funkciji sada prvo lokalnih izbora. Međutim, ne smije nam se dogoditi da pri tome proces modernizacije, proces promjena kroz koji trebamo prolaziti, ostane sa strane. Dakle, to su dvije stvari koje moramo voditi paralelno. Sada su to lokalni, iće i dalje izbor. Dakle, jedno je, i tu mislim, svi i osnovna zadaća stranke će biti pomoć ovim ljudima i svim drugim ljudima, našim na terenu, da izbore što bolji rezultat. Ne smijemo zaboraviti ni kolege koji rade, koji su SDP-ovci,
koji su naši članovi, koji su na terenima gdje SDP tradicionalno, ajmo reći, nije dobro prihvaćen. Dakle, oni kad ostvare dobar rezultat su pobjednici. Mi moramo pomoći u tome. To je funkcija stranke svih nas ovdje. Ovih ljudi ovdje koji pobjeđuju, koji će pobjeđivati i dalje, gdje će se širiti. Sljedeći put kad budemo, ajmo gledati tako da neće svi stati u ovu dvoranu koliko ćemo ih imati. Pobjednika. Ali su pobjednici oni koji se u svojim okolinama uspiju izboriti za ono što mi promoviramo. I to trebamo pomagati. Ali kažem, to je jedan projekt, to nas čeka. Drugi, paralelni, ne manje važan, možda čak i važniji, jer on ide korak dalje u budućnost, 3 koraka u budućnost, je ta modernizacija. O tome ću govoriti ne sada, nego tijekom izlaganja programa. Govorit ću članovima, imam svoj stav, ali hoću čuti njihov stav. I jedini način da se to provede je da mi čujemo jedni druge i da naši stavovi se zapravo sjedine, da ih definiramo i da idemo dalje. Ono što mi je cilj i zašto jesam član i zašto se kandidiram, ja sam ponosan na to što sam član SDP-a. I prvo i osnovno. I rezultat svega ovoga što radimo mora biti da svaki član naš bude ponosan. Da ljudi se hoće nama pridruživati i kao članovi, kao simpatizeri, da nas birači prepoznaju. To je jedini način za pobjedu. Ali ne pobjedu samo radi pobjede. Jer rekao sam, SDP mora biti taj koji mijenja Hrvatsku, koji modernizira sebe i modernizira Hrvatsku. To je onda pobjeda. I to je recept za pobjedu. Evo, hvala lijepo. Aha, moramo se slikati. Dobro. Aha, ja ću stati ovako. Ajde, bolje ovako. Okay. Hvala lijepa.